Neće svako znati odgovoriti na pitanje koje je Edson Arantes do nascimentu. Ali za nadimak Pele zna gotovo čitav svijet. Svađao sam se s ostalom djecom u školi. Govorio sam im, ne, moje ime je Edson, a zvali su me Pele. Zbog te svađe dobio sam 2 dana suspenzije. Po povratku u školu sva su me djeca počela zvati Pele. Mrzio sam taj period života, ali sada ga volim. Volim taj nadimak. Kratak je, lagan za izgovor na bilo kojem jeziku. Volim Pelea. Jedan od najboljih nogometaša svih vremena odigrao je posljednju životnu utakmicu. Postigao je 1281 gol, od kojih su mnogi prava remek djela. Zbog nevjerovatnog talenta, ovog napadača svoje vremena su proglasili kraljem nogometa. Pomogao je Brazilu da osvoji 3 titule svjetskog prvaka, 1958, 1962 i 1970. Podvig koji nikad niko nije ponovio. Velika je stvar biti na ovom mjestu s osjećajem da ste pomogli Brazilu da živi. Sve je počelo ovdje. Prije 1958. niko nije znao gdje je Brazil. Počeo je igrati sa 7 godina, a prvi službeni nastup zabilježio je sa 16 u Santosu. Prvi gol je postigao 7. septembra 1956. Na svjetskom prvenstvu debitovao 1958. protiv Sovjetskog saveza u dobi od 17 godina. Moj otac je govorio, muškarci trebaju biti jaki, muškarci ne plaču. Onda sam vidio svog oca kako plače kad je Brazil izgubio utakmicu od Urugvaja. Rekao sam, oče, ne brini se, osvojit ću svjetsko prvenstvo za tebe. Kada sam to rekao, imao sam 10 godina. 8 godina kasnije sa Brazilom sam osvojio svjetsko prvenstvo. To je bio Božji dar, ispunio sam obećanje ocu. Vodstvo Brazila proglasilo je Pelea nacionalnim blagom, a velika popularnost donijela mu je i ograničenja, zbog čega je gotovo cijelu karijeru proveo u jednom timu. Iako je bio jedan od najboljih svih vremena, nikada nije osvojio zlatnu loptu. Razlog je to što do 1995. nijedan igrač izvan Europe nije mogao postati dobitnik te nagrade. Međutim, 2015. proglašen je počasnim dobitnikom, a FIFA je Pelea zajedno s Maradonom proglasila najboljim nogometašem 20. stoljeća. Pele je bio jedinstven, živio je i volio Brazil do posljednjeg dana. Jedna od posljednjih njegovih poruka glasi, ostanite pozitivni i gledajte Brazil na svjetskom prvenstvu. Emir Klokić, Al Jazeera.